Dakle, postoji nešto u životu što je iznad politike, postoji nešto što je iznad političkih stranaka, postoji nešto što je iznad bilo kakvih političkih odluka, a zove se moral i princip. Prije mene za ovom govornicom smatram osobno da ste, doktore Biloglav, to vi upravo izdali. I principe, i u konačnici moral. Izdali ste građane, ali to čak manje u ovom trenutku bitno, izdali ste sebe. Prije svega sebe. Nije istina da nismo imali prijedlog kao oporbeni blok. Prijedlog oporbenog bloka bio Enio Meštrović. Enio Meštrović kao vijećnik je pristao na taj prijedlog, sve do trenutka dok vi niste otvorili razgovore s HDZ-om. To znamo ja i vi i svi oni koji su sjedili za onim stolom u vašem prostorijama. I to je jedina prava istina. Ovo je bijeg od odgovornosti koju ste dobili kao vijećnik. Apsolutno ništa drugo. A bježite u Zagreb. Nigdje drugdje nego u Zagreb. Stavit ćete svoj mandat u mirovanje i daćete vlast HDZ-a. To se zove bijeg od odgovornosti. Ali niste pobjegli od građana. Mene boli ono nešto drugo. Izdali ste vlastite principe. A sad ću vam reći zašto. Prije 2 godine, isti ti ljudi kojim danas planirate držati većinu, su vas htjeli poništiti kao doktor. Htjeli su vas zatvoriti, vašu ordinaciju i poništiti sve ono što ste radili 40 godina. Danas tim ljudima planirate držati većinu. Bili ste zagovornik protiv cijepljenja. Mislim da ste danas cijepljeni, i to s 3 doze. 3 doze HDZ-a. Tražim stanku 10 minuta. Kolega Biloglav,